olujna bura već drugi dan pravi probleme na dubrovačkom području. Most zatvoren, avioni ne lete, intervencijama nema broja. Proveli smo jutro na Žorkovici. Dubrovčani pokazali veliko srce i danas stiže pomoć za životinje. I to mi godinama ponavljamo u nadi da će sad već gradonačelnik u odlasku shvatiti, međutim nije. Povodom blagdana Bogojavljenja Don Stanko poručio: približimo se Bogu. Poštovani gledatelji, dobar večer u Dnevniku Dubrovačke televizije. Jaka i olujna bura koja već dva dana puše na dubrovačkom području, ali i diljem Jadranske obale, zadala je dosta posla vatrogascima koji neumorno rade. Dubrovnik je prometno odsječen, zrakoplovi ne lete, a most je zatvoren. Kad bura stigne u Dubrovnik, onda to izgleda ovako. U parku Luja Šoletića u Gružu srušena blagdanska dekoracija. Bura je čini se ubrzala završetak adventskog dijela zimskog festivala. Nekoliko stotina metara niže, vatrogasci na intervenciji. Osim neadekvatnih uvjeta po kiši, situacija na autobusnom kolodvoru Dubrovnik nije ništa bolja ni kad zapuše bura. Ruke su dali i djelatnici kolodvora. Bura je popuhala i odnijela dva, tri dijela i onda smo prijavili da ne bi došlo do neke veće katastrofe. I vatrogasci su odmah izašli? Naravno. Je li inače ovako kad bura puše? Kako... Pa ove godine je ovo baš prvi put da se ovako dogodilo. Je li vam gore kad je bura ili kad pada kiša? Kako je kad pada kiša? Pa gore je kad pada kiša. Vatrogasci rade punom parom već dva dana. Intervencijama nema broja. Znači, od konavala su vatrogasci na ralicama, evo i tokom jutra, uspjeli smo se probitili su se do svake kuće. Bogu hvala, sve se stiže. Stiže se da se u stvari otkloni, da se promet i sve druge prometnice odvijaju promet normalno. Blagdana nema za vrijedne županijske vatrogasce, ali i za sve one koji brinu o sigurnosti na cestama. Vatrogastvo je od juče do sad trenutno aktivno skroz i sigurno, evo kako govore najave i pojačavanje bure, sigurno će biti još jako, jako puno intervencija. Recite mi, možemo li dobiti neki konkretan broj, koliko je vatrogasaca na dubrovačkom području u akciji, koji broj izašao? Na području grada Dubrovnika je kompletna smjena na terenu, ali normalno ako se bude podizalo više bude problema, automatski imamo smjenu u dežurstvu koja odmah dolazi na teren. Nevrijeme je donijelo i snijeg, brda poviše Mokošice su se zabijelila. Meteorolozi pak ne očekuju nagli skok temperature. Došla je takozvana, što rečemo mi ovdje, škura bura, praćena sa olujnim udarima koji su dostizali jučer 130 km, danas 150. Jučer smo imali čak cijeli dan kišu i nakon jednog sušnog perioda koji je bio skoro 40 dana, evo sad u tri dana je palo 60 litara. Slavni snijeg iz 2009. koji je paralizirao Dubrovnik teško bi se mogao ponoviti. Bura će se na širem dubrovačkom području zadržati još nekoliko dana, no niske temperature ostaju. I dok su vani temperaturni minusi, a bura pokazuje svu svoju snagu, iznad grada na Žarkovici situacija je više nego neadekvatna za grad poput Dubrovnika. Ako ste mislili da je u Dubrovniku hladno, ja i moj novi prijatelj ćemo vas razuvjeriti. A kad bi krzneni prijatelj mogao govoriti, njegova priča bi išla otprilike ovako. Na Žarkovici je uvijek temperatura niža za nekih 5 stupnjeva nego u nižem dijelu, dakle u gradu. Nama je uvijek zima iznimno teška, ali i bilo je snjegova, ali ovaj put je baš bila niska temperatura i noćas je orkanska bura nanijela dosta štete. Evo sve je razbacano, kućice su letile, kontejneri su se odvojali, ti spojevi trafike koje isto koristimo za smještaj životinja su bile onako dosta kritičnom stanju. Srećom, Dubrovčani su pokazali kako imaju veliko srce u kojem ima mjesta i za životinje. Bila je jako teška noć, sad je bura pala, pa se nadam da će i jenjavati vremenom. Nisam uspjela vidjeti vremensku prognozu. Najavljuju i niže temperature, ali nekako mislim da ćemo se izboriti, jer smo jučer i danas kad je snijeg najveći padao, kad je najteže bilo, cijeli Dubrovnik je bio na nogama i toliko sam bila sretna što su se ljudi angažirali i donijeli puno deka, stvari raznih za smjestiti ih na toplo. To je srce toliko da se pomoć donosi i danas, unatoč orkanskom vjetru. Danas dolaze i dalje
vreće, stvari, donacije iz cijele Hrvatske. Tako da ćemo se danas svi angažirati, bit će radno na Žarkovici da bi ovu sljedeću noć i sutra dan dok se temperatura ne spusti preživjeli. Svi donatori imaju nešto zajedničko. Pa zato što sam ljubitelj životinja i zato što se svaki put odazovem akciju za pomoć Sandri, jer mislim da čini čuda već godinama i pomoć treba nju, pomoć treba životinjama. Mislim da se naša humanost treba pokazati u svakom trenutku. Pa donijeli smo uglavnom deke, prekrivače, nekakve krpature za životinje, jer smo vidjeli apel za pomoć životinjama i žao mi je samo što nismo mogli sinoć sve to donijeti i za pomoć naravno da se ovaj azil više jednom napravi kako treba. Pa zato što volim životinje, želim im pomoć koliko god mogu. No, bez izgradnje adekvatnog azila stanje će biti loš. I to mi godinama ponavljamo u nadi da će sad već gradonačelnik u odlasku shvatiti, međutim nije. Nadam se da će sad konačno krenuti sa izgradnjom novog azila, a dotad nam zaista neko mora pomoć da izguramo. A dok se ne napravi azil, ostaje pas i život ovakav kakav jest. Nastavljaju se ulaganja u infrastrukturu. Kanalizacija u povijesnoj jezgri grada uskoro bi se trebala sanirati, a više o tom projektu zna Nikša Grljević. Nakon Austro-Ugarske, odvodna mreža unutar povijesne jezgre trebala bi ubrzo doživjeti prijeko potrebnu rekonstrukciju. No iz vodovoda su se odlučili potražiti ponešto neočekivanog partnera. Što se tiče kanalizacije na Stradunu, ja sam se jučer čuo po tom pitanju i sa Nikom Kapetanićem, predsjednikom Društva prijatelja Dubrovačke starine, s kojim sam razgovarao o mogućoj suradnji DPDS-a i vodovoda u rekonstrukciji cijele kanalizacijske mreže u Starom gradu. Dakle, ne samo Straduna, nego i cijele kanalizacijske mreže. A prijedlog o suradnji ipak mora proći određenu proceduru. Dogovorili smo da vodovod uputi jedan prijedlog suradnje sa novcem kojeg mi imamo osiguran kroz ovaj kredit, a DPDS će onda na svojim tijelima raspraviti da li su oni u mogućnosti i imali volje da sudjeluju u rekonstrukciji kanalizacijske mreže u Starom gradu. Prvi čovjek grada pak uz odnose grada i DPDS-a zaziva i tijela vlade. Gledajte, mislim, Društvo prijatelja Dubrovačke starine i grad Dubrovnik i Ministarstvo kulture moraju sjesti za isti stol i dogovori što će biti naredna priča. Društvo prijatelja Dubrovačke starine u naredne 3 godine dok traje ugovor će godišnje zarađivati oko 60 milijuna kuna. Po stavu gradonačelnika novca ima, posebice zbog projekata koje podržava Europska unija. Mi znamo da je Europska komisija ili da su dobili za 100 europske fondove oko 50 milijuna kuna, znači sada više nekih velikih investicija van područja grada Dubrovnika nema, relativno su male. Ulaganja u povijesnu jezgru isplativa su na više razina. Mislim da gospodin Dujmović i gospodin Kapetanić su i surađivali zajedno i mislim da neka sjednu zajedno i dogovore se kako da investicije oko zidina, oko lokruma, a pogotovo unutar same povijesne jezgre koje je izvor zarade i za DPDS, i za grad, i za državu, naprave na najbolji mogući način. A treba imati na umu da turistička sezona neće čekati dogovore i moguće radove na Stradunu. Raspisan je natječaj za upis 5. generacije doktoranata. Više u informativnom bloku vijesti. Zbog loših vremenskih uvjeta u prekidu su i katamaranske linije Split-Hvar-Vela-Luka-Ubli te Split-Hvar-Korčula. Doktorska škola sveučilišta Josipa Jura Strossmayer u Osijeku u suradnji sa sveučilištem u Dubrovniku raspisuje natječaj za upis 5. generacije doktoranata na sveučilišni poslijediplomski interdisciplinarni doktorski studij komunikologije. U subotu 14. siječnja s početkom u 18 sati otvorit će se izložba Kroz dječje uši u Palači Sponza. Autori izložbe djeca su s poteškoćama u razvoju koja su od listopada 2015. do travnja 2016. pohađala radionice izrade keramike i na njima izradila predmete različite tematike. Najbolja hrvatska tenisačica Dubrovkinja Ana Konjuh plasirala se u finale WTA turnira u Oaklandu, savladavši u polufinalu Njemicu Juliju Gurges sa 2:1 u setovima. Program subote već tradicionalno počinje filmskim klasicima. Sutra gledamo Blago Sierra Madre, američki film iz 1948. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet fonjestri.
Danas obilježava katolički blagdan Sveta tri kralja. Tim povodom razgovarali smo s katedralnim župnikom Don Stankom Lasićem, koji je objasnio značaj samog blagdana. Gašpar, Melkior i Baltazar, tri su kralja koja su, kako stoji u Evanđelju po Mateju, s istoka došli u Jeruzalem pokloniti se novorođenom Isusu. No zapravo priča ima puno širu dimenziju. Bogojavljanje ili tri kralja je zapravo prvi blagdan, puno stariji od Božića, jer je to temeljna misao. Dakle, Boga treba tražiti, Boga se treba naći i Boga treba darovati, pogotovo u obliku malog djeteta, odnosno čovjeka, a to smo svi mi. Don Stanko ističe kako je bitno podržavati tradiciju, a izrazio i zadovoljstvo što je današnji blagdan postao državni praznik. U njemu prepoznajemo i blagoslov. Blagoslov je uvijek bio vezan uz tri kralja, dakle i uz krštenje Gospodinovo, dakle onda se blagosivala i zemlja i vrtovi i kuće i obitelji. Oni su došli iz daleka, oni su tražili Boga, našli su ga, kad su ga našli, onda su ga darovali i vratili su se drugim putem, to znači vratili su se preporođeni, okrijepljeni, osnaženi. Kraljevi su o djelima Božim pripovijedali tamo odakle su došli, pojašnjava katedralni župnik. Povodom jednog od stupova na kojemu svi blagdani počivaju, Don Stanko je uputio sljedeće želje. Ne samo neradni dan, nego da bude prilika da i mi uvijek razmišljamo kako se Bogu približiti. Kad se približimo i kad ga nađemo i otkrijemo, da onda znadnemo ga moliti, znadnemo ga darivati svojim darovima i da se i mi vratimo uvijek okrepljeni drugim putem. To znači još, rekli bismo, mirniji, još odgovorniji i u svakom pogledu još uspješniji. Inače, na blagdan Sveta tri kralja u crkvama diljem županije održana su misna slavlja posvećena upravo glasnicima Božje radosne vijesti. Novi zakon o porezu na dohodak izazvao je pravu pomutnju među studentima. Naime, prvotno je najavljeno kako će se svi prihodi iznad 15.000 kuna oporezivati sa čak 24%. Studenti su zaprijetili masovnim prosvjedom, a nadležni najavili promjenu zakona. Od 1. siječnja počeo je vrijediti zakon koji, kako je najavljeno, smanjuje neoporezivi dio studentskih zarada. Jako loše se na kraju odražava na studente, pogotovo na studente koji rade samo sezonu preko student servisa. Zapravo tu je limitirano na 5050 kuna taj prihod koji student može u jednom mjesecu ostvariti. Sve preko tog iznosa po novom se zakonu oporezuje. U znak protivljenja studenti su pokrenuli peticiju koja je u svega nekoliko sati prikupila preko 20.000 potpisa. Najavljen je i masovni prosvjed. Sada idemo u pregovore, predstavnici Hrvatskog studentskog zbora, točnije svaki predsjednik sveučilišnog zbora je član Hrvatskog studentskog zbora i zapravo borit ćemo se za sve one uvjete i sve one stvari koje naši studenti zahtijevaju i žele. O cijelom slučaju priopćenjem su se oglasili Ministarstvo financija te Porezna uprava. Napominjemo da su objavljenim pravilnikom o porezu na dohodak obuhvaćene razrade samo nužnih odredbi Zakona o porezu na dohodak, dok će detaljna razrada odredbi navedenog zakona biti propisana novim pravilnikom o porezu na dohodak koji je u izradi i bit će donesen u roku od 90 dana od dana stupanja na snagu zakona. U priopćenju pojašnjavaju kako su svi primici učenika i studenata do iznosa od 5050 kuna mjesečno oslobođeni plaćanja poreza na dohodak. Studenti ipak ne odustaju od pregovora te se nadaju kako će sastancima prisustvovati i ministri te premijer, a cilj je između ostaloga i smanjiti navedeni rok od 90 dana. Ovo sve se može jako, jako jednostavno riješiti, a i oni sami su zapravo uvidjeli to da studenti su jako velika i jaka populacija i da doslovno u par sati se mogu organizirati i napraviti jedan veliki prosvjed, a to sigurno njima ne ide u prilog. Je li došlo do pogrešnog tumačenja zakona putem medija ili su pak nadležni prionuli promjeni zbog najave prosvjeda nije poznato, no činjenica je da su studenti još jednom pokazali svoju snagu i jedinstvenost. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik Dubrovačke televizije. Ostanite dalje uz naš program, sutra ne propustite pogledati emisiju Dubrovački tjednik. Do tada, lijep pozdrav!